srce moje po srcu svome. Sredinom 60. godina prošlog stoljeća bilo je tek nekoliko klapa koje su pjevale cijele godine. Danas ih je više od 500. Bili klapsko pjevanje opstalo da se nije često i značajno mijenjalo. Tko su prvi melografi? Što su to dalmoidi? Koji su najuspješniji klapski voditelji, izvođači, skladatelji? Je li klapska pjesma najprepoznatljiviji dio našeg dalmatinskog i hrvatskog glazbenog i ne samo glazbenog identiteta? Što se dogodilo kad je u klapski svijet na velika vrata ušao novac? Je li Omiš još uvijek središte klapskog kruga? To su samo neka od pitanja na koje odgovaramo u 7 nastavaka glazbeno-dokumentarne serije pod nazivom Klapska pjesma od konobe do svjetske kulturne baštine. Oda ću teći moja, za koga, za koga, mat moja, za mladoga ribara, neću ga, neću ga, mat moja, jer ribaru glava na veslima spava. Oda ću teći moja, za koga, za koga, mat moja, za mladoga likara, hoću ga, hoću ga, mat moja, jer likaru glava na bumbaku spava. Jer likaru glava na bumbaku spava. To zapravo nije samo pjesma, to je pučki pravorijek. To je nešto što govori o životu prije nas i što nam pokazuje da smo mi zapravo karika u kontinuitetu nečega što je počelo ko zna kada i što za cijelo nikada neće završiti. Dalmatinac nije bio dalmatinac kad ne bi volio pismu i more. Ja kad vidim klapu na pozornici, ja ne vidim samo jednu klapu. Ja vidim sve one klape koje su pjevale, ali vidim i klape koje će pjevati. Dragi, dragi, kasi plovi moj. Dragi, dragi, kad si plovi more. Dragi, dragi, kad si plovi more. Tvoja slika na srcu je mome. Spontana okupljanja družina pjevača na našoj strani Jadrana postoje od davnina. Malo je toga ostalo zapisano, ali se zna da su papi Aleksandru III. Pri posjetu Zadru godine 1177. Puk i svećenstvo na njegovom putu od pristaništa do crkve Svete Stošije gromoglasno pjevali pjesme i hvale na staroslavenskom hrvatskom jeziku. Temelji dalmatinskog pjevanja zapravo sežu u glagoljaško i staropučko crkveno pjevanje. To i Gregorijaniku. O narodnom pjevanju u 15. stoljeću piše glasoviti šibenski humanist Juraj Šižgorić.
U svom dijelu o smještaju Ilirije i gradu Šibeniku spominje objesnu mladež koja obuzeta ljubavnom čežnjom noću glasno pjeva lascivne ljubavne pjesme na kojima bi mogli pozavidjeti i mnogi antički nesputani pjevači. Laku noć, moju zor je dragi, ove pisme skladni poj, nek ti sanak sladi. Laku noć, moju zor je dragi, ove pisme skladni poj, nek ti sanak sladi. Mi nalazimo zapise, recimo u Dubrovniku, da je u 16. 17. stoljeću grupa mladića sa lutnjom i bez lutnje pjevala pod prozorima. Trubadurska ta grana. Tako je, to je isto dalmatinska klapska pjesma nekakvog renesansnog tipa, ali je to Dalmacija, duh Dalmacije je opet sličan Veneciji, sličan jugu Italije i to je u Dubrovniku bilo dominantno. Na Hvaru isto tako, Splitu isto tako, svugdje gdje je utjecaj Italije i renesansne kulture bio, tu je bila i dalmatinska pjesma. Znameniti Hvaranin Petar Hektorović godine 1566. dovršio je svoj kasnorenesansni putopisni spjev prepun dragocjenih etnoloških i folklorističkih podataka, zabilježivši u njemu dvije narodne pjesme, dvije pjesme na bugarščici, te spominjući dvoglasno pjevanje ribara bez instrumentalne pratnje. Gledajući sa povijesne razdaljine, puk u Dalmaciji uglavnom je pjevao a kapela. Isključivo a kapela, jer se u korizmi nije smjelo upotrebljavati instrumentariji. Način pjevanja pučko u crkvi se iznio ispred crkve, došao u serenade i imitirao sa pučkim tekstom. Pjevalo se od pamtivijeka. Pjevali su muški, pjevali su ženske. Svi su pjevali kad su mogli pjevati. Pjevali su ako ne u polju, onda u konobi. Ali to nisu bile organizirane klape, nego spontano pjevanje od 3 čovjeka, 5 ljudi, 10, bilo ih je po 30 u grupi. Pjevale su grupice pjevača iz, da se zvalo, Radničko kulturno umjetničko društvo Kolo. Muški dio zbora je tvorio nekoliko klapa, pa su one pjevale, ali prije toga se još pjevalo, 5-6 crkava su imale svoje bratovštine, gdje bi njihove klape na Veliki petak pivale takmičarski i onda bi pred Medulićem sjedio ocjenjivački sud od nekoliko čuvenih građana, uglednih građana i koji bi ocjenjivali klape. Stare bi konobe, kao i ova u Veloj Luci, mogle mnogo štošta ispričati o pjesmama pjevanim uz žmul vina i prženu ribu. Konoba je jedan od bitnih toposa mediteranskog univerzuma, gdje se okupljaju ljudi da dođu nešto popiti, pojesti, da dođu zapjevati, zaigrati na briškulu, trešetu, zaljubiti se u nekoga, osobito za onih dugih zimskih večeri, kad zapravo nemaš gdje ići, kad vani puhne ili bura ili južina. Projektu Priča o konobi ja nastojim kroz prizmu konobe predstaviti sve one dalmatinske, hrvatske prepoznatljivosti, a među kojima je svakako i dalmatinska klapska pjesma. I ja uvijek volim istaknuti da je upravo konoba rodno mjesto dalmatinske klapske pjesme. Jer
dalmatinsku klapsku pismu, onu izvornu, autentičnu, autohtonu, zasnovali su zapravo ti težaci, koji su ujedno bili puški pjevači, koji su nakon svog napornog rada u polju, kada bi došli doma, kada bi rasprtili na svoje mule, kada bi sjeli, onda bi se skupili susjedi, dali malo ruke i obično bi nakon toga, kada bi se malo pustili uz onaj žmul vina, uz onu običnu slanu srdelu, zapevali bi onu jednostavnu tercu dalmatinsku, jednostavnu upravo onakvu kako su i oni bili jednostavni, skromni, ali lijepu, punu ljubavi, punu sreće u svoj toj njihovom tuzi i trudu, znali su dakle naći malo momenta za radost. Sinoćka sam ti proša, nimo te bile dvorema, vidim te dušo mare. Vidim te dušo mare, ni s drugim govoriš. Vidim te dušo mare, ni s drugim govoriš. Evo ti prsten vraćam, časi mi udar dala, na njem ti mala fala. Na njem ti mala fala, ljubav je prestala. Na njem ti mala fala, ljubav je prestala. Višeglasnim narodnim pjesmama zadivljeni su krajem 19. stoljeća i muzikolozi te istraživači, te ih počinju zapisivati. Među njima je najznačajniji češki melograf, glazbenik, folklorist, slikar i književnik Ludvig Kuba, čijim tragom su krenuli mnogi naši zapisivači. On je prvi dokaz tog nekakvog troglasja i višeglasja koje mi zovemo klapskim pjevanjem. Zatim tu je Vladoje Bersa, brat poznatijeg Blagoja Berse, kojeg znamo kao vrsnog skladatelja. Vladoje Sakuplja je jedan veliki opus koji 44. godine izlazi u jednoj zbirci, Popjevke iz Dalmacije, dakle, koja je također bila inspiracija mnogim autorima. Zatim Antun Dobronić, također jedan skladatelj, kompozitor, rodom iz Jelse, u periodu 40. godina, posjećujući svoju Jelsu, ljeti sakuplja brojne napjeve. Prepoznatljiv i osebujan stil a kapela pjevanja urbane Dalmacije posebno se razvija zahvaljujući organiziranoj glazbenoj djelatnosti preporodnog razdoblja. Tada nastaju prvi organizirani crkveni i svjetovni pjevački zborovi, gradske limene glazbe, tamburaški i drugi instrumentalni sastavi. Između dva svjetska rata narodne će napjeve poput O more duboko, Dobroveče uzorita, Omili mi u selu divojka, Ako spavaš vilo moja, bilježiti i za muški zbor obrađivati glasoviti hrvatski skladatelj Jakov Gotovac. Dobroveče uzorita, Dobroveče. Nakon službe
na misiji koji su opet prevodili ti najvještiji pjevači, oni se družili u konobama, na tim svojim zajedničkim druženjima, samo su promijenili kontekst teksta. Tekst je bio bitan, je tako, u toj situaciji, a ona melodija, arija koju su imali u uhu, ona je ostala, tako da je taj koral, kojem Nikola Buble priča često, dakle, uspoređuje neke koralne melodije, baš trogirske, sa napjevima, ne znam, Lipali si mare moja, jednostavno su napjevi koji su preslikani u nešto novo. Početkom 20. stoljeća Dalmaciju će zadesiti bolest vinove loze, filoksera, koja će zajedno sa pojavom parobroda kao konkurencije hrvatskim jedrenjacima i obnovom prodaje jeftinih talijanskih vina Austriji dovesti do masovnih iseljavanja iz ovih krajeva. Tako je primjerice u samo jednom danu iz Blata na Korčuli 25. svibnja 1925. put Brazila otišlo više od 1000 ljudi. Na put su se ukrcali u Blajskoj luci Prigradici, pa je o tome spjevana narodna pjesma. Puno je naroda išla djani, jedno puno. Pa sam vam ja to tako zapamtila. Još se sjećam da su zakantali. Zbogom moja Prigradice vala. Pa, to je jedan, kako bi rekao, obrazac melodije koji se čuo svugdje, jel je zbogom moja Prigradice vala. To. Kasana ta što si odavala, jel to? To je Sveti Ivan od moga Trogira, ali ona se u Blatu smatraju da je to pjesma, jel, koja se tamo puno pjevala, ali porijeklo to nije moguće, pazi, porijeklo. Ko će znat kad je prvi put i gdje je nastala ta pjesma, jel? 49. se ja zapisao u Škrčevoj ulici u Zagrebu, I to mi je otpjevao i dao mi je riječi gospodin Mojmir Radimir. A on ti je bio od 22. do 40. godine predsjednik kulturno-umjetničkog društva u Blatu. I to je rekao da se su ljudi, kad su odlazili u nepoznato, u Ameriku, u rat ili ovako u vojsku, i to kad su mislili hoće li se vratiti, neće li se vratiti, da su onda to pjevali u Prigradici, jer tamo je bio brod. Druga mladoska bude kantati, valo moja ne moju davati. Mislim ja to. Bilo mi je 19 godina i to kad sam bio u domobranstvu. Onda sam zapisao prvu pjesmu Cijela djeva pokraj mora, a pjevao mi je Slavko Barbir iz Dubrovnika. I onda sam ja to napisao da je dubrovačka pjesma, premda možda nije dubrovačka, ali tamo ja sam zapisivao gdje sam je zapisao, od koga. Jer... Cijela djeva pokraj mora, na kamenu. Pogotovo ljeti sam išao po otocima od Dubrovnika pa do Šolte, jel? Ovako lijepo, samo kajdanka i olovka, nije bilo magnetofona, još ničega. Ono što čuješ na uho, dođeš u neko mjesto pa onda te gledaju s nepovjerenjem, ono poslije Drugog svjetskog rata, jel? Je li to kakvi špijun, pa onda ovo ono. I tako sam ja zapisao to 144 pjesme i obradio. Veliku su popularnost i brojna radijska izvođenja tada stekla braća Silvije i Miljenko Sutlović. Time je počelo pretvaranje dalmatinskih narodnih napjeva u njihove komercijalizirane i visokostilizirane oblike, koji će biti još i popularniji poslije rata. Zabavna se glazba naime tada tretirala kao nepoželjna malograđanska tvorevina, pa je narodna dalmatinska pjesma dobro došla da popuni tu prazninu. To je još više došlo do izražaja nakon raskida s Informbirom, kada su i ruske narodne i revolucionarne pjesme gotovo utihnule. Kada je godine 1947. osnovan Jugoton, na prvoj su ploči bile dvije dalmatinske pjesme, Ti tvoji zubići i Jedan mali brodić, a izvođači su bili članovi Zagreb Mail Kvinteta, zagrebačkog vokalnog kvinteta, koje tada vodi budući voditelj glasovitog ansambla Dalmacija, Sergije Rajnis. Oh,
Godine 1950. osnovana je grupa Dalmatinaca Petra Tralića, koji će zajedno s mlađim bratom, melografom, obrađivačem te urednikom Radio Zagreba Franom Tralićem prikupiti velik broj narodnih napjeva. U ovo vrijeme kada je Pero osnovao grupu, onda je Frane bavio se više prikupljanjem pjesama, odlazeći po terenu i što ga je zanimalo, to je zapisao i... I prenio vama da pjevate. Tako je. Uda ću se, majko, zavlada mornara, on će bit moj sokol, a ja njemu draga. On će bit moj sokol, u tom početku harmonika je bila češće zastupljena nego kasnije, prije nego je ukinuto skroz. Ali uglavnom su bili mandolina, prva i druga, i gitara i kontrabas. Ovoj grupi vrsnih glazbenika i pjevača okupljenih oko Radio Zagreba, u čijem su zboru većinom pjevali ili pak svirali u orkestrima, u nekim će se dionicama priključiti zborovođa, dirigent, skladatelj i obrađivač Dinko Fio. Godine 1956. kada je rođena Televizija Zagreb, u prvoj je zabavnoj emisiji 29. prosinca uz Anicu Zubović nastupila grupa Dalmatinaca Petra Tralića. Donosimo vam nekoliko momenata iz emisije Radio Televizije Zagreb. Dobar večer, dragi gledalci. Rad Zagrebačke televizije za sada je još u eksperimentalnoj fazi. Niko ne zna kako srce moje čezme, za jednom vidim mi divni rodni kraj. Dalmatinsku će pjesmu u svim njezinim oblicima još više učvrstiti pokretanje emisije za pomorce 1952. Iz grupe Dalmatinaca Petra Tralića nastaće krajem 1958. ansambl Dalmacija, koji će nakon Rajnisa od 1963. voditi vrhunski glazbenik, gitarist i skladatelj Mario Nardelli. Ansambl Dalmacija, koji se volio nazivati zabavnim ansamblom, doživio je nevjerojatnu popularnost te uljepšavao novogodišnje dočeke čak i tadašnjem predsjedniku Titu, a s velikim je uspjehom nastupao i u inozemstvu. Među obrađivače i skladatelje ove vrste dalmatinske pjesme u međuvremenu se umiješao jedan zabavljački dvojac, a čine ga Arsen Dedić, koji tada još piše pod pseudonimom Igor Krimov i Nikica Kalođer. Sad smo pobjegli od svega, sad je kasno da nas traže, zato skrovište kraj mora, znamo mi i čuvar plaže. Arsen je još u Šibenskoj gimnaziji pjevao u klapi u kojoj je bio i Vice Vukov, a nesuđeni liječnik dr. Nikica Kalođera već je bio etablirani profesionalac zabavne glazbe. Njih će dvojica proizvesti cijeli niz takozvanih dalmatinskih igrokaza, hitova poput Vratija se Šime. Vratija se Šime, di je bila? Vratija se jutros, di je bila? Tri ga dana i tri noći nije bilo kući, nikom ništa nije reka, još ga opit čeka. Tri ga dana i tri noći nije bilo kući, nikom ništa nije reka, još ga opit čeka. I Čakule, poznatih u izvedbi grupe Dalmatinaca Petra Tralića. Kad idete Splitom, čujete Vratija se Šime i čujete svoj glas. Dođete na Vis, ista stvar. A to je u to vrijeme bilo, ono, znate, popularno je, ne? Dedić i Kalođera potpisati će prvi veliki hit Splitskog festivala zabavne glazbe Melodije Jadrana 1962. U jednoj verziji pjevali su ga Anica Zubović i Marko Novosel, a u drugoj ansambl Dalmacija, a riječ je o pjesmi Maškare.
Godina je 1964. Rođena je himna Splitskog festivala Nima Splita do Splita, koju potpisuju Ivica Krajač i Nikica Kalođera, a izvode Tereza i Toni Kljaković. Iz te se godine pamti i Arsenova kuća pored mora. Na Splitu se sa svojom skladbom uz gradele u izvođenju ansambla Jeka Jadrana pojavljuje i kasniji veliki bar dalmatinske klapske pjesme Ljubo Stipišić. Negdje 64. godine sa mojom prvom grupom koju sam vodio Jeka Jadrana za Splitski festival tada sam napisao uz gradele pjesma. Vrlo jednostavna, onako rekli bismo pučko mornarska, ona je doživjela čak i treću nagradu. Treću nagradu kada sam dobio, tada bi to trebalo jednog mladog čovjeka ohrabriti, a kada sam dobio, da kažem, i neki novac na koji nisam navikao i tako ga lagano dobio, bez velike muke, mene je to na jedan način obeshrabrilo. Gotovo me je prestrašilo, jer je li moguće tako brzo doći do novca, je li moguće tako brzo doći do nekog imena, do pažnje, puka do pažnje javnosti i rekao sam, Ljubo, to nije tvoj put i okrenio sam se puku. U to vrijeme sam za njega znao kao za Ljubče Stipišića, a on je u svojoj knjizi velikoj jednoj od baštinskih anima delmatika i naveo da je to period djetinjevanja, kako on kaže. Znači djetinjstva i svaki ima pravo na djetinju nevinost u svojoj djelatnosti. Tako i on imao u to vrijeme ansambl Ljubče Stipišića koji je pjevao po uzoru na Marijana Ardelija. Dakle, tu su bili i mandoline i gitare i vokalni sastav koji je izvodio pjesme s razglednice. To su dalmoidi, kako je rekao kasnije veliki skladatelj Silvije Bombardelli, kad je okarakterizirao dalmatinske pjesme na dva načina. Jedan je festivalska koncertna skladba koja je profilirana kasnije za Omiški festival, a drugo su dalmoidi, pjesme s razglednice koje služe za uljepšavanje večeri gostima na taracama. Godine 1965. na melodijama Jadrana zablistaće zvijezda Vice Vukova koji pjeva bodulsku baladu. Živi se od mora, od mriža i uza, brojdu se žuji od vesla. Mašklina, crijene su oči od noći i suza, žujave nam ruke su tvrde, kastina. I tuče du nas nevere i kiše, i svaki dan smo zgrbljeni sve više. Više od sveg ti odcvili pota, ti lega života. Mi volimo more. Uspjesi i nagrade se nastavljaju. Vice 1966. pjeva Bokeljsku noć, a 1967. legendarno Pismo Čali. Skladbe koje će kasnije snažno utjecati na repertoar brojnih klapa. Na Splitskom je festivalu zamjetan rast kvalitete pjesama. Etablira se dalmatinska šansona. Istodobno, daleko od masovne popularnosti i medija, u okrilju brojnih kulturno-umjetničkih društava rađaju se nove pjevačke družine, koje na drugačiji način pjevaju dalmatinske izvorne narodne pjesme.
U istoimenom mjestu nedaleko Splita nastaje klapa Kamen. Kamen ima dušu, zna bi reć moj čača. Sve iz njega krene, sve se njemu vraća. Ovo je prva postava klape Kamen, 58. godine, i utemeljitelj klape Kamen bio gospodin Mate Barić. Oni su pjevali do 64. godine, da se razume, u lokalu, jer tada nije bilo moderno da klape nastupaju na nekih koncertima i tako dalje. Većinu su sve klape djelovali lokalne, u koje su postojale. I, nažalost, ovaj momak Ante Gojo, koji je pija baritona, on je bio student, išao studirati u Zagreb elektrotehniku i nesretni slučaj je bio i poginija. Dakle, Dalibor Šupić i Mate Barić su živi, i oni su odbrate sestre dica, ne su rodbina. Međutim, pošto je ono vrijeme, ako bi neko u obitelji umra, da se bilo u koloti po 2-3 godine, i onda je klapa prestala radit. Klapa je tek se obnovila 74. godine. Nestanu brodi u moru, potonu ljudi. Ali neće me, nikad neće ova duša u kamenu. U okviru istoimenog splitskog kulturno-umjetničkog društva Željezničara Filip Dević nastaje Muška klapa. O, Marijane, osim Filipa Devića, se formira i jedinstvo. Dakle, jedinstvo ima isto tako klapu u Splitu, jaka klapa, i tu se onda miješaju klape, pjevači dolaze iz jedne klape u drugu i tako. Dević je postao popularan tek 66. Na Bačvicama klapa je upravo pjevala Bokeljsku noć sa Radminom Kalaklajić. Dakle, to je jedna stvar koja je klapi dala na neki način poticaj. U Trogiru u okviru Kuda Kolo, godine 1964. nastaje oktet Trogir. Najznačajnija sekcija je bila mješoviti pjevački zbor, koji je u to vrijeme, negdje 63. i 64. vodio poznati maestro Veršić iz Splita. I jedne večeri on nije došao. Što ćemo raditi? Nekome padne ideja, pa zašto ne bi i mi formirali grupu Dalmatinaca? Onda je popularno to bila grupa Dalmatinac, Petra Travića, ansambl Dalmacije i tako dalje, ali mi nismo mogli doći baš iz Dalmacije do TV-a, ali nije to sada bitno. I onda smo odmah, jedan je kolega koji je malo znao klavir, rekao, dobro, Nikša Špire, prvi, drugi, Gojica Padovan, baritoni, Živko, Ćiril, basovi i tako dalje, odmah tih osam, zato odmah akord išao. Međutim, ipak preteće te grupe spontanih pjevača ili zborskih pjevača su bili i u nekim starijim pjevačima koji su bili ili dijelom članovi ovog zbora ili dijelom članovi crkovnog zbora, pa su se samostalno spontano nalazili, pjevali. Među njima je i naš kolega bio Vlado Riljak. Ovo je Nikša Bilić Panto, a ovo je Špire Piteša. Nisu imali nadimak, inače to je rijetko za Trogir. On se rodio s jedne strane zida, ja s druge strane zida, na istom katu. On je pravi showman bio, a ovaj mu je bio pravi pandam. Tako da je, ko je klapu Trogir slušao kad smo pjevali s njima dok su oni bili ovdje, onda je to bio show pravi, u pravom smislu riječi.
koliko je ko duga moja karijera, tako reći, u poljoprivredi, toliko i pjevanje. Od mali nogu do današnjega dana uvijek se bavi. Tako da je poljoprivreda i pisma skupa. I jednako ih voli jedno i drugo. Oj, slavit ću Kipro piva. U zelenom primorju. Kad padne noć, tiha dalmatinska pjesma začuje se pod nekim feralom, pod nečijim prozorom i kaže laku noć. Osim pivanja, ja sam pronašao u tom škveru način kako finansira sve ovo skupa, znate, jer to je trebalo para. I omogućava sam s mojim uticajem i vraćanjem duga. Mi smo zbilja bili u dobroj suradnji Klapa, jer brodogradilištu svako porinuće, svaka primopredaja, svako neka svečanost, pravili su se domjenci, primanja i tako. Mi smo obavezno na taj način vraćali taj novac koji bi oni... Ali zato smo bili honorirani, jer većina ljudi je radila, osim kolege Stanka, on je bio iz turizma, djelatnik turizma. Većina nas je radila u brodogradilištu. Mi smo baštinili pučko pjevanje naših otaca, koje smo ili čuli ili kroz zbor nastavili dijelom, jer nakon zbora uvijek su klape ostale pa su pjevale. I osjetili smo da je to nešto vrijednije nego što je promovirano od strane Ansan Dalmacije, Petra Tralića sa mandolinama i tako da, to baš nije iskonski. I u tom smislu smo upravo tako pjevali. A onda Trogir bio prepoznatljiv upravo po tom načinu nazalnog forte pjevanja, koji nije primjerice, ne znam se za njega u Splitu, on tamo je serenadno pjevanje. Falila se Radulovane, falila se rojena Radulovane, da je li pjevu novome nema, da je li pjevo jedna u novome nema. U novome i okolo njega, u novome rojena i okolo njega. Zaludujo njezina lipota, zaludujo rojena njezina lipota. Kad je neće Trogirska gospoda, kad je neće rojena Trogirska gospoda. Godine 1965. kao dio tvorničkog kulturno-umjetničkog društva Dalmacija Cementa nastaje oktet DC, koji će voditi mladi melograf i skladatelj Ljubo Stipišić. Ima jedna rečenica kod nas da nismo ni za postole zaradili po pitanju toga. Mi smo sve to radili džabe. Ko nas je zvao, mi smo odlazili i pjevali. I to je naše zadovoljstvo bilo. Nikada nismo tražili da nas neko plati. Ako nas je počastio, nas petorica smo imali brodove od 7 metara, ni se moglo živjeti, jeli. Onda mi po mjesec dana ljeti godišnji odmor proveli u Kornatima. Lovili smo puno, jer je onda bilo, još nije bilo izlovljeno. A danas, ja isto odem, imam jednog prijatelja u jezerima, ako lovite ispod 100 metara dubine, nećete ništa uvati. Pa čujte, kakvi smo bili, jedna stvar ću vam samo reći, kad bi ima doći Tito u Split, mi smo bili svaki put s njim.
Bez obzira šta je on i ko je, bio je državnik. U Hotel Park, prvi put kad smo nastupili, ovaj koji nas je zvao je tražio da bude čisto izvorni. Međutim, nakon možda 3-4 pjesme, Tito je ustao, dajte malo brže, nemojte mi samo to. Dva Bracanina i Smiljaniću i tako dalje. Onda kad smo mi otvorili drugi dio, onda je bio baš... Jer ove izvorne su mahom spore. To je onaj tako, problem bio, ne? A ove brže su uglavnom bile u obradi Petra Tralića i Nardelija, je li tako, Dalmacija? Nismo mi nijednu ni od Petra Tralića, ni Nardelija. Jesmo od Nardelija jednu, ja mislim, samo. Dobro. A od Ljube Stipišića najviše. Ljubo nas je zvao dico moja. I nije dao od toga ni ovoliko odstupit, nego smo upravo bili dica njegova. Ljute sad se zaljubi. Ljute sad. Svakom čovjeku, osim svakodnevnog rada, potrebno da se bavi nekim, ako ne hobijem, onda čitanje raznih literatura, djelovanje u kulturnim organizacijama, jer s tim čovjek se oplemenjuje, jer bavljenje samo radom koji je obavezan, ipak čovjek nije kompletna ličnost. U 12 osnovnih organizacija udruženog rada Splitskog Dalmacija Cementa preko 600 neposrednih proizvođača aktivni su članovi istoimenog radničko-kulturno-umjetničkog društva. Mjesto i mogućnost za svoj kreativni izraz našli su u 16 umjetničkih grupa, pedagoški i stručno vođenih. Dalmacija Cement izdvaja godišnje 2,5 milijuna dinara za kulturu, a u posljednje 3 godine još 1 milijun dinara za rad svog kulturno-umjetničkog društva. Počeo sam kod našog puka prikupljati stare napjeve koje su još jedino prisjećali se neke stare glave, neki pučki pjevači u tim malim mjestancima i korovima. On je bio i zaposlenik Dalmacije Cement, a mi smo svi, osim Joška Prijića koji je radio u vodovodu, bili zaposleni u Dalmacije Cement. I stala je iza vas firma tada? Kako ne? Je. Mi smo imali, recimo, dotacije godišnje od 15.000 maraka. Tu smo od toga, on je imao plaću, a mi smo tražili od toga da se opet daje njemu jedan dio. I turneje ste plaćali od toga sve, dakle, stala je? Ne, turneje su bilo opet na dnevnice, mi smo odlazili na turneje. Znači, stvarno je stala iza vas firma? Kako ne? Cesarica, cesarica da bi bi, cesarica. U početku se nije govorilo klapa, klapa je te kasnije došla. Zvali su se sve kvinteti, seksteti, septeti. Mi smo izbjegavali taj naziv klapa, zašto? Jer smo mi imali opus veliki. Nije to bilo samo klapsko pjevanje. Mi smo imali puno toga komponiranog, puno toga crkovnog pjevanja. U ono vrijeme je malo bilo i nezgodno. Neki ljudi su bili iz okteta i u partiji, pa onda je malo bilo nezgodno, ali ipak smo pjevali. Znam, jedan put, jedan nastup, Drago Gizdić, što je stari revolucionar. Pjevali smo u Depadanci u Splitu i onda
ne može tako Bože, Ljubina. I onda on poslije tog nastupa govori, pa nismo mi u crkvi, govori da vi to pjevate. Pa ko je rekao da smo mi u crkvi? Ali drugi se nije niko bunio jer je ta pjesma stvarno bila vrhunska. Znači ipak nije bilo tako ko što danas neki priča da se nije moglo pjevati. Pa nije, nije to toliko baš strogo. A onda on je malo to ublažio sa tekstom. Ne može tako Bože jer bogati se množe. Milijarda gladna osta, kruha, jer kruha nema dosta. Ni za hostije tvoje. Sa svakog pedlja zemlje mi molili smo Boga i bičevali roba. Tad sve grob do groba u ratu i u srdbi. Ne može tako Bože. Dakle, protestna koju smo mi pjevali vani i u crkvi. A Ljubo je znao podilaziti nekada tom sistemu i kroz pjesmu se znao i naruga da se ne osjeti. Znao je to, on je vrlo, vrlo mudar, vrlo pametan čovjek bio. Spontano, kroz okupljanja u Lučici jedriličarskog kluba Split, nastaje 1966. Klapa Lučica, koju će voditi sjajni obrađivač i skladatelj te klapski pedagog Duško Tambača. Još kao gimnazijalac i klasične gimnazije u Splitu sam bio zaluđen za tim i sam slušao te pjevače vokala na Splitskim i po Varošu. Onda sam učio da bi trebalo naći jednu idealnu ekipu, ne brojčano veliku, ali koja bi njegovala taj način. I malo ga recimo unaprijedila. Jo da znaš koliko te silno volim, anđele i sam odmah u početku vidio da se razlikuju dva, recimo, po izričaju klaskome, dva načina pjevanja. Jedan je bio iz tih konoba, varoških, lučkih, splitskih, starih, gdje je dominiralo forte pjevanje, rustičnog tipa, onako nekako, bez puno finesa, a dok je u onom užem gradskom dijelu Splita, palača, pjaca, one, urban i taj, recimo, taj dio, a ovo je bio izvangradski, je li? Taj mekani stil. Taj način pivanja bio dosta različit od ovoga prije spomenutog, jer je bio serenadskog tipa. Dakle, jedan lirski izričaj, mekši, tiši i tako jedan senzibilniji. Tako da na malom prostoru su bila dva različita izričajna načina, da sam ja to sa Lučicom, jer su bili idealni glasovi, pogotovo prvi tenor, mi smo to usavršili, uvijek imajući na pameti ovu ideju da budu zastupljeni jedan i drugi način. Daleko, dragi je daleko, sve da se mi Splita čas,
će obasjat nas. Ljubavi svića će Da bi nastupile na prvom festivalu dalmatinskih klapa u Omišu, formirane su 1967. sljedeće klape: Gusari iz Neretve iz Opuzena, Srdela iz Makarske, Mostari iz Bosne i Hercegovine, i tako su se stekli svi uvjeti da se u Omišu začuju bitno drukčiji klapski glasovi i pjesme. Na omiškim će trgovima uskoro odjekivati pjesme koje su dugo bile zaboravljene, pjesme pune ljepote i novog sjaja. A da će im ga neki novi pjevači koji pjevaju iz ljubavi i neki novi slušatelji koji žele znati kako su živjeli i pjevali njihovi preci. Accept rules and regulations without complaint.